Dok građani u novom predsjedniku vide čarobnjaka, komunikolozi se nadaju da će biti bolji predsjednik nego govornik. Ali s takvim, pomalo dosadnjikavim stilom, Josipović je i dobio predsjedničke izbore, pa iznenađenja zapravo i nema. Gospođe i gospodo, sada će vam se obratiti predsjednik Republike Hrvatske, profesor dr. Ivo Josipović. I odmiravanje je moglo početi. Predsjednik, prva dama, prva kći. Stil, govor, sve je pod povećalom. Svi se slažu, inauguracija je bila klasičan primjer pomno isplaniranog programa. I to je sve. Nije bilo šarma, spontanosti. Oni su svi pljeskali spontano, znači super su reagirali, samo je tu trebalo, tu energiju trebalo obostrano razmijeniti i bilo bi sve savršeno. Govor Ive Josipovića, iako jasan i s puno poruka, bio je predug. Govor je bio u jednoj ravnoj crti, od početka do kraja, bez interaktivnosti s publikom, što je šteta. Prvi put u hrvatskoj povijesti na inauguraciji je uz prvu damu stajala i predsjednikova kći. Ono što je meni u dosadašnjim inauguracijama uvijek bilo malo nedostataka, to je da je gospođa Milka uvijek stajala sama. A sad je gospođa bila uz kćerku, jer kćerka je neudata. I onda ona može biti ona je uža obitelj. Današnji styling predsjednikove obitelji s nestrpljenjem se očekivao. Iako se potkrala pokoja stilska greška, bili su sjajno usklađeni. Gospođa Josipović je, vidi se, napravila pomak u odjevanju, krenula je s asimetričnim modelima, jedino osobno ja bi maknula onaj broš. I mlada djevojka je meni bila previše konzervativno, trendovski je odjevena, ali previše konzervativno, djelovala mi je kao učenica iz londonskih koleđa. Inauguracija predsjednika Ive Josipovića bila je kulturna, stilski dobro određena ceremonija. Ocjena? Pa da ne bi bila baš presubjektivna, ajmo reći da je to 9,5. Pa ne bi htjela biti prestroga, da ću 8. Ipak nedostajalo je ono zadnje zrno soli.